Živa na termometru u Mostaru danas je dosegla skoro 40 stupnjeva, a mnogi su građani upravo spas od vrućina potražili na lokalnim kupalištima. Gradski bazen u Mostaru nudi upravo ono što je potrebno u ljetnim mjesecima. Nudimo veliki bazen, mali bazen, nudimo tri kafića, nudimo restoran dole i naravno ležaljke za iznajmljivanje. Cijene karte su kao i prošle godine, 8 maraka velika karta, mala karta 5 maraka. Posjećenost je, kako kažu, s gradskog bazena bolja nego prethodnih godina. Upravo porast cijena na Jadranskoj obali razlog je zašto će Mostarci ovo ljeto provesti na riječnim kupalištima. Jedno takvo nalazi se samo 10 km od Mostara i jedno je od omiljenih kupališta svih Mostaraca. Kupalište Bunica neizostavna je destinacija za bijeg od mostarskih vrućina. Bunica ima joda, ima zdravlja, rasađenja, pravi rahatu, kako se kaže. Divna, divna. Rasadi se i 2 sata mira, ljepota prava. Neretva je također jedno od kupališta koje se nudi, no zbog svoje hladnoće, ali i opasnosti, osvježenje u njoj će potražiti tek oni najhrabriji. Uz Bunicu i gradski bazen, Mostarsko jezero jedno je od kupališta koje se nudi Mostarcima za rashlađivanje u ljetnim mjesecima.